Damir, evo, sezona je bila puna teškog ritma, stalno su bile utakmice, ajmo reći, nekakvog visokog intenziteta, tako vas čeka evo i u zadnjem tjednu. Pa da, bez obzira na velik taj broj utakmica, čak mogu reći, kad se referiramo rezultata, nam je i takav ritam odgovarao. Ostajemo u istom ritmu i ovu predzadnju utakmicu sezone, izuzetno važnu finale Kupa protiv Istre. Vjerujem da su svi igrači spremni, jedva čekaju, jer ovo je isto tako jedna utakmica za trofej, utakmica svečanosti i nadam se da ćemo ju takvu i upriličiti. Motiv više svakako je i taj povratak tog Rabuzinovog sunca u Dinamove vitrine nakon pune dvije godine. Tako je, Dinamo dvije godine bez Rabuzinovog sunca, četiri godine samo jedan put, znači nikako s tim nismo zadovoljni, evo nam prilike da to povratimo u naše vitrine i vjerujem da će se to tako i dogoditi, ali nikako to neće biti jednostavna utakmica. Bili ste na tom terenu koji vas čeka sad u srijedu, kako ste zadovoljni, ajmo reći pod navodnicima, s pripremama, Goricu ste pobedili sa 3-0, sad slijedi nova utakmica finale baš u Velikoj Gorici. Pa da, u Gorici ponovno u toj prvenstvenoj utakmici u nekakvom kombiniranom sastavu, baš sa namjerom da kup dočekamo, ajmo tako reći, svi jednako svježi, jednako odmorni, jednako željni. Ako ništa drugo, osjetili smo teren koji je u Gorici fantastičan, moram pohvaliti sve ljude koji tamo rade na održavanju terena. Zaista u zadnjih 4-5 godina koliko je Gorica u prvoj ligi nismo vidjeli tako dobar teren u Gorici ko što je ove godine. Čestitam na tome i da, i to je jedna stvar koja nama odgovara. Dobar brz teren. Što se same Istre tiče, Dinamo je u 4 prvenstvene utakmice jednu uvjerljivu pobjedu, međutim čak 3 su završile s minimalnih 1-0, što ipak sugerira da se Istra zna složiti u vrlo čvrsti blok. Da, oba dvije utakmice u Puli su bile izuzetno neizvjesne i teške za nas, pogotovo čak i u Zagrebu ova zadnja utakmica koju smo slavili sa 1-0, ako se dobro sjećamo od ovih stotinjak utakmica koje smo igrali u zadnjih mjesec, dva. Izuzetno teška utakmica ta na Maksimiru i ona će nam biti nekakav poučak u onoj mobilizaciji i pripremi momčadi, da ne očekujemo da će i ova biti lagana. Očekuje nas jedna rovovska teška bitka, Istra momčad sa izuzetno organiziranim defanzivnim blokom, sa igračima izuzetnih brzinskih svojstava koje mogu odraditi svaki kontranapad i iskoristiti svaku našu pogrešku, znači morat ćemo biti izuzetno koncentrirani i motivirani i ove srijede. Koliko će samo i Istri biti teško, s obzirom da je ovo povijesni doseg plasmana u finale Kupa, a s druge strane već u par dana kasnije čeka odlučujuća utakmica za ostanak u ligi? A gledajte, ovo je finale Kupa. U finale Kupa momčadi ne dolaze slučajno. Istra je to zavrijedila je fenomenalnom partijom u polufinalu protiv Rijeke i u takvim utakmicama sve druge kalkulacije padaju u vodu. U tog trenutka kad igrači izađu na teren, pada u drugi plan i kvalifikacije i nekakve kvalifikacijske utakmice za opstanak u ligi, sve pada u vodu, to je utakmica za trofej i znam da će oni naći nekakve nadnaravne mogućnosti da u njoj strče i fanatično ju završe. Vi ste 11. Dinamov trener u povijesti koji je osvojio naslov prvaka i u trenerskoj karijeri, a i ranije u igračkoj. Sada malo evociramo taj igrački dio. Vi ste neposredno po dolasku u Dinamo 95. godine osvojili 3 uzastopne dvostruke krune. Da, vratili ste me u lijepe dane. Da, dolazak u Dinamo 95. prve 3 godine, 2 dvostruke krune, savršen početak. Ako apelirate da tako nastavim ih sa trenerskom karijerom, ne bi imao ništa protiv. Ajmo sa 3 dvostruke početi, a onda obećajem neću ozlijediti ni rame ni koljeno, nastavit ću i dalje. Hvala, Damire, sretno. Hvala.